Ga pokušava lomiti, prolazi Vrsaljko naprijed, Vrsaljko i oštra lopta u sredinu, Mandžukić i Mandžukić! Tako je, 4. minuta, šok na šok! Na isti način smo odgovorili Dancima i oni su se spetljali, a ovdje su počeli njihovi problemi. Knut nije dobro reagirao, Rebić je to primirio, osjetio odličan ulazak Vrsaljka u sredinu, Šime se nije predao do zadnjeg trenutka i onda malo flipera za odbijanje na nogu Mandžukića, kojega čekamo cijelo ovo prvenstvo i proradio je kad je bilo najvažnije. Pao je tamo kao pokošen, čini mi se, Deleni i vratio Hrvatsku tamo gdje mi svi želimo da bude. 1-1 u 4 minute.